Trenutak velikog sićenja i sreće. Vratila se čarapa. Dođi čarapo. Dođi čarapo. Vidite kako priča. Di si bila? Di si bila čarapo? Sam s njom pričam. Prilađena je. Došla. Tu je kamilica čarapa preglađena. Vratila se, vidite. Ima kamilice. I sada će čarapa da joj pomognemo, jer ona, vidite, mala kaciola starinska. I sad ćemo mi da damo čarapi kamilice. Nemojte, molim vas, budite oprezni. Tužna je. Govori da lagano guta. Ne može stvarno smijati. E, hvala. E, bravo. Ne, ne, aspirin, moram da aspirin stvarno. Čekaj, razmišljam. Čekaj. Boli je čovječe. Sumiš? Aspirin. Šumeći. Natrljati. Tu. Cijula. Znači, liječimo čarapu. Ovo popit. Vidite kako kuva. To sad balca bakterije. Vidite. Aaaa, oče. Oče ovu drugu čarapu. Ne. Nemaš drugu čarapu. Nemo. Čarapu. A! Evo njezine čarape. Evo. O, Francus. Piero Cardin. Piero Cardin. Dobro. Lijepo. To je bilo liječenje čarape.